Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Iako je svjetsko rukometno prvenstvo završilo, čini se da se dojmovi još uvijek nisu slegli. Naši kauboji završili su na 6. mjestu, a unatoč izborenim kvalifikacijama za olimpijske igre u Tokiju, mnogi ostvareni rezultat smatraju neuspjehom. Objektivnu analizu dao nam je proslavljeni hrvatski rukometaš Goran Šprem. Bio je standardni član reprezentacije s kojom je osvojio svjetsko i olimpijsko zlato, te postigao još čitav niz drugih uspjeha. Kao član reprezentacije 2004. godine dobitnik je i državne nagrade za šport Franjo Bučar. Evo Gorane, dobar dan, bok, hvala što si pristao danas biti naš gost. Malo ćemo popričati o ovim najaktualnijim rukometnim temama. Svjetsko prvenstvo je iza nas, završilo je, šesti smo. Koliko je to dobro, koliko nije dobro, koliko realno očekivati ovakav rezultat? Evo kratak rezime s obzirom da si ti bio i stručni komentator. Evo, hvala što na pozivu. Pa, da li uspjeh ili neuspjeh zapravo određuje savez? Nekakav primarni cilj je bio osigurati olimpijske kvalifikacije. To je stvarno bio cilj koji se mora ostvariti. Međutim, ako ćemo gledati realno, to su prenisko, po mojem mišlju, prenisko postavljanje ljestvica. Mi smo navikli ovoga i javnost, i sami sebe, a i vjerujem u svoju kvalitetu da bi trebali napadati polufinale. Tako je bilo do pola prvenstva, s 5 pobjeda smo ovoga otišli, sa 4 pobjede s maksimalnim brojem bodova smo otišli iz Minhena. Imali smo veliku šansu ući u polufinale, imali smo Brazil, taj nesretni koji nam se dogodio, koji smo trebali pobijediti, i onda dvije meč lopte protiv Njemačke i Francuske. Iz ove perspektive, ako gledamo uspješnost, uspjeli smo sa ostvarenim ciljem, međutim, ako gledamo ono što se događa, ono što smo mogli napraviti, mislim da ipak je ovoga, da smo ipak napravili korak nazad, što sam i rezultat pokazuje unazad par godina. Ta tendencija nekakvog pada, treće mjesto, pa četvrto, pa peto, sad šesto, ne sviđa mi se, ali eto, šta je tu je. Nešto smo dobili na ovom prvenstvu, nešto smo izgradili, nešto ima i pozitivno, apsolutno, i ne smijemo gledati samo negativno, međutim, ako gledamo rezultatski, ciljali smo na polufinal, nismo ga uspjeli loviti, zapravo nismo ostali igrati do te zadnje utakmice, i to je ono što me najviše brine. Evo, što po tebi misliš da je bio problem? Krenuli smo jako, već cijela Hrvatska je vikala, evo nas, na zlato je naše, i onda se dogodio taj nesretni Brazil. Što se točno desilo? Pa ovoga, ja ne bih rekao da smo vikali za zlato. Euforija se pojavila, ja sam prvi ovoga i vrlo euforičan, i ono pun emocija nakon tog Minhena, međutim, dogodio se Brazil. Moramo reći, kroz cijelo prvenstvo mi smo bili fenomenalno dobro. Ne možemo sad segmentirati pa dati ocjenu samo za jedan dio ovoga. Kao jednu kumulativnu ocjenu, to je bilo za 3, 4 ili 5. Obrana je bila za 5. Golmani su bili za 5. Stvarno, mi smo limitirali protivničke ovoga ekipe na 20 plus golova. Međutim, u napadu je bio jako loš. Pogotovo s tim šutem izvana koji nam je falio. Jako loš, opet ne govorim loš, da on nije valio. Međutim, za ono što bi trebao na svjetskom prvenstvu, nije bio adekvatan. A protiv Brazila se dogodio jedan blackout, jedna utakmica koja kaže dogodit se na prvenstvu, međutim ja s tim ne mogu složiti. Takva utakmica, ukoliko ciljaš na polufinale, se ne smije dogoditi, ne protiv Brazila. Ti si taj Brazil, bez obzira na njihovu kvalitetu, na rastu južnoameričkog rukometa, koji je evidentan, međutim ne smije se dogoditi da tebi jedan Brazil razmontira, da zabije 35 golova sa taj stih 7 na 6. Meni se ne sviđa ta igra 7 na 6, ja i ne bi toliko koristio, međutim, to su neke odluke stručnog stožera za koje oni moraju stajati, stoji, na kraju za njih odgovarati. Odgovaraju za rezultat. A ja sam nesretan jer smo imali tu veliku šansu. Ja sam stvarno vidio šansu pobjedivši Brazil da možemo otkinuti već i Njemačkoj to polufinale. Međutim, tu se sve okrenulo naopako i nekakva atmosfera je odmah se poljuljala u javnosti. Međutim, ono što mi je drago je što je još jedan dobitak, da smo vidjeli da je ekipa klapa, da nisu pali, da su ostali boriti do kraja. A sad one negativnosti, najlakše ovako biti general poslije bitke i ovako iz fotelje cijelo vrijeme to komentirati. Ja bi ovako, ja bi onako, nije ni stručno stožeru lako. Međutim, siguran sam da su oni vidjeli da su napravili pukoju grešku i da će to u budućnosti ispraviti. Da, stručnjaci kažu da nije lako odigrati sve utakmice na prvenstvu jednakim intenzitetom, jednako dobro. Ako se ne varam, i u tvojoj generaciji je bila ona jedna nesretna Argentina koja se tada nije smjela dogoditi, tako i ovdje Brazil. Međutim, i sljedeća utakmica protiv Njemačke nije se pokazala kao dobitna kombinacija, iako ta Njemačka, realno, evo, po mom osobnom mišljenju, nije ništa puno kvalitetnija od nas trenutno. Ne bih rekao da je puno kvalitetnija, nego da nisu ni kvalitetni kao mi, da su mi kvalitetne reprezentacije od njih. Ne, mi se protiv Njemačke dijeli jednu odličnu utakmicu, ne mogu reći. I kažem, obrambeno opet broj 1,
Želim da kontinuirano se nama javlja problem napada na ovom prvenstvu i kad uspoređuš kako primamo golove kroz obranu, čini se da puno teže zabijamo golove nego što se branimo. Problem je nastao tog vanjskog šuta o kojoj svi zazivaju, falio nam je ljevi vanjski, falio nam je šut izvana. I tu se vidi, recimo, stvarno nam je falio Marko Mamić, brojan, tu mislim dečko koji je zadnjih par prvenstva odigrao i pokazao da je budućnost rukometa, nažalost, ozlijeđen. E sad je tu izbor opet taktika ovoga stručnog stožera bilo na koji način će napraviti i sastaviti ekipu, šta će biti primarni cilj. Očekivalo se da će Luka Stepančić sa desnog vanjskog potegnuti puno više, međutim opet se na njemu vidi taj drugi problem koji on nema kontinuitet igara u klubu. On je pre dvije tri utakmice odigrao fenomenalno, vukao je, međutim nadali smo se da će on uspjeti to prebrojiti, taj što mu fali ritma igara, međutim i nažalost i on je uspio, nije mu za zamjeriti jer on u klubu ne igra 60 minuta, ne igra u kontinuitetu i ne igra kao na prvenstvu 10 utakmica u 15 dana. I na njemu se vidilo taj problem, nije uspio uhvatiti pravi ritam i onda nam je falio, još kad mu je zafalio šuto tamo, ne može svaga dobiti samo s obranom. Obrana je stup i temelj svake utakmice, svake pobjede, međutim i u napadu nešto treba napraviti. Isprofilirao se, ozlijedio nas je Cindrić, onda još ostali smo bez njega i sve nekakve jedna za drugom nesreća ili nezgodna okolnost su nas dovela do toga da smo izgubili te utakmice koje smo trebali dobiti. Kažem, prvenstvo mi da smo dobili Brazil, da bi mi dobili Njemačku, odmah sljedeći kolo da bi bili u polufinalu, međutim šta je tu? Mi smo tom pobjedom dosta toga prosuli, imali smo šanse protiv Njemačke, sad će biti ona sporna odluka jedna, međutim, na tu su nas apsolutno štetili suci i to nije upitno, ali ne smatram da su suci razlog našeg ulaska u polufinali, to bi volio da budemo, da riješimo jednom za sva vremena, da suci ne spominju. Pogriješili jesu, oštetili nas jesu, ali mi nismo polufinali izgubili na toj jednoj utakmici protiv Njemačke, nego na utakmici prije protiv Brazila. Da, evidentno je da mi imamo problem sa vanjskim igračima. Na kraju se čini kako cijeli teret padne na leđa jednog Duvnjaka, ovaj puta i Karačića koji je zbilja vukao sve utakmice. Što se događa sa ljevim, evo prvenstveno sa ljevim vanjskima? Ok, imamo par igrača koji su ozlijeđeni, međutim imali smo i mladog Jaganjca koji na kraju nije ušao u ovaj najuži izbor. Tu je bio Bičanić koji nije uspio dati cijeli svoj doprinos. Nešto tu šteka u cijelom sistemu. U odluku izbora igrača ne bi ulazio i ne bi dozvolio nikome da ulazi jer je to stvar i odluka stručnog stožera i trenera. Da nam fali vanjski šut, to mi znamo odavno i to nije nekakva tajna, nekakva fama, ali problem nastaje što igrači koji su trebali biti nosioci igre s vanjskim šutem ne igraju u svojim klubovima. Tu govorim i na Mamičku da sad igra, međutim on u Kjelcu je ozlijeđen, ne igra toliko napad koliko bi mi htjeli. Luka Stepančić će promijeniti klub nakon ove sezone, ide u PIK Seged i stvarno sam iskreno nadam da će imati veću minutažu, da pokaže svu rasku svog talenta, njegov trademark koji je šut izvana s 9-10 metara, što je stvarno odličan. Nama fali vanjskog šuta, kvalitetnog vanjskog šuta kojeg nemamo i ti kao trener reprezentacije ne možeš u 10 dana tih priprema od njega ko ne igra 6 mjeseci ili ne igra kontinuirano 6 mjeseci izvući nešto da igraš, ne igra dobro. Tako da je veći problem, vidim, i problem igrača koji odlaze, nazovemo tako, bolji klub za nešto bolju plaću i ne igraju. Mislim da je to greška, da je puno bolje bilo da izaberu klub gdje znaju gdje će igrati, gdje će pokazati svoju kvalitetu i onda tu razliku koju su te godine ili dvije godine manje zaradili, više struko naplatiti u budućnosti, jer to je jedini put. Ovako, kad ne igraš godinu, dvije, tri, pet, upadneš u neku prosječnost, ti jesi dobar igrač, ti sve to super, međutim, niko nije postoji igrač koji nije igrao, koji sjedio na klupi, niko nije držao kvalitetu koji sjedio na klupi, tako da igra najbitnije, o tome bi morali misli prvenstveno igrači, a onda samim tim će biti bolji rezultati u reprezentaciji. Moram reći da mi imamo odlične vanjske igrače, ni da ih mi nemamo. E sada, zašto nije bio Jaganjac, zašto nije bio Slišković, Mandalinić, Mamić, to su svi igrači koji su klasični šuteri, zašto njih nije bilo, to stvarno stavljam na stručnom stožeru, njihova odluka bila, zbog čega su njega stavili, zbog njega nisu, siguran sam, a ko bi ostavio njega igrača za kojeg mislim da mu može nešto da pa ga ostavio doma, zbog nekog inata ili nekom, to ne postoji, to su fame, međutim i igrači moraju biti svjesni da ukoliko neće igrati, kako ćeš igrati u reprezentaciji ako ne igraš na klubu. To vidimo ne samo u rukometu, to vidimo i po drugim sportovima, i u nogometu, u košarci, u vaterpolu. Ako ne igraš u klubu, ne možeš ti dati u reprezentaciji, jednostavno nemaš taj ritam utakmice, ne možeš držati tu razinu kvalitete na tom nivou kad dođe svjetsko prvenstvo. Da, ja se slažem da se u izbornikove odluke ne treba miješati, on je tu sa određenim razlogom kao i cijeli stručni stožer. Međutim, sad je situacija takva kakva je, ovo je naša realnost trenutno. Šesti smo, evo po tebi, ipak si u rukometu cijeli svoj život. Što treba mijenjati? Otkud se treba krenuti? Gdje je korijen problema? To je gdje je korijen problema. Pa, meni je žao prvo što se
malo prije smo razgovarali što se puno tih destinacija gasi. Jako nema više toliko entuzijazma za mlade da se bave sportom i moj prijatelj Pero Kuterovac je nedavno rekao, no, uzimo klincima te smartfone iz ruku i dajmo im loptu, nek se idu igrati. Stvarno istina da se ta današnja djeca puno manje igraju vani nego što je bilo prije nekih godina, ono, ne valja se vraćati u prošlost. Naravno da nakon modernizacije nosi sve sa sobom, međutim, mi imamo jedan talent, ono, bogom dana, na ovim prostorima koji je za loptačke sportove pogotovo neminovan, ali bez jednog kvalitetnog sustava sporta to će biti teško izgledati. Tu govorimo o sustavu sporta od najmanjih dana, o financiranju sporta kad dođu neke profesionalnije vode, način funkcioniranja sporta, a onda na kraju krajeva kad se to sve složi i mindsetu igrača koji odlaze van sa 17-18 godina potpuno nepotrebno, ih to neće napraviti sretnima, odnosno neće oni zaraditi sad neki novac koji će ih osigurati pa da kažeš otišu 18 godina i zaradio puste milijone. Puno bi im bitnije bilo da igraju negdje. Ako će on otići van pa igrati sa 18 godina, ko što je Sagosen otišao u Paris Saint-Germain, ali on je Sander Sagosen, to je jedan koji je došao, on je tamo najbolji. Da. Međutim, mi imamo igrač, Halija Ganjac je bio u Parizu prije par godina pa nije uspio napraviti taj iskorak. Najbitnije njima da igraju. Puno bitnije bi i za domaću ligu bilo i za naš razvoj kada bi ti igrači ostajali duže. Međutim, to opet se vraćamo na početak. Sustav, razvoj, financiranje, sve to negdje ovoga, sve to negdje u magli. Svi mi o tome pričamo, zapravo se na tome jako malo ili gotovo ništa ne radi. Evo, sam izbornik Červar je rekao u jednom intervjuu da je veliki problem novca, jer postoje dva kluba u Hrvatskoj koji koliko toliko isplaćuju svoje igrače, to su Zagreb i Nekse. Ostali klubovi su nekako izgubljeni u cijelom tom sistemu i onda se događa to da nam igrači premladi odlaze van. Dakle, smatraš da prije nekakve 20. godine igrači zapravo i ne bi trebali odlaziti van, ili? Pa, nema tu s nekog ograničenja godina, nego najgore kad igrač ode van, na prvu ulicu što lođe, pa prvu grize i misli da je to. Ako se dobro ti će prodati, sad i za godinu dana i za dvije, najbitnije je da ti mladi igrači igraju. Prvo, nijedan igrač nije postao igrač ko nije griješio u nekoj fazi razvoja, odnosno napravio te greške, onda kad počne raditi greške što si preskočio par smjernica, pa je počne raditi 22, 23, pa je počne raditi negdje vani gdje ti te greške ne mogu se strpiti, e to onda nastaje problem i to onda nastaje, jednostavno se ti igrači izgube. Da li to 18 godina, 23, to je sad nezgodno, ne možeš to sad definirati. Međutim, ponovit ću još jednom, najbitnije je za igrača da igra, za mladog igrača, da igra puno što više i stalno. To vani rijetko koji igrače uspije doći na taj nivo da već 18-19 godina bude nosio u svojoj ekipi da igra i da ima kontinuitet igara. Puno lakše mu je to napraviti u Hrvatskoj. A što se tiče financiranja sporta, je, nažalost u Hrvatskoj postoje dva kluba, Nexi i Zagreb, koji igraju u CH ligu, koji su ozbiljniji od drugih, međutim i to je dosta daleko od nekakvih europskih sfera, međutim za naše pojmove relativno dobro. A da ni Zagreb, ni Nexi, ni neko drugi nije kriv što se neki drugi centar ugasio. Mislim, da se maknemo iz rukome, da ne mislim da stoje na nečoj strani. Pa nije Mirko Novosel ili Cibone ili neko iz Zagreba kriv što u Zadru propada košarka, što u Splitu nema košarke. To je problem tih. I meni je žao da je tako. Pa niko sretniji od nas svih da i u rukometu imamo 10 centara, da u košci imamo 10 centara, da nam je sport tamo gdje bi mi voljeli da bude, jer za to stvarno imamo potencijala. Međutim, nismo našli još pravi način kako to izvesti, to mi je izuzetno žao. Možemo li naučiti nešto recimo od ekipa koje su pokazale kako se to radi? Jedni Francuzi su nekako konstanta dugi niz godina, Skandinavci su pokazali da definitivno imaju kvalitetu, imaju tu široku klupu. Imaju li oni nešto od čega mi možemo naučiti? Imaju jedan moderan stil rukometa, brzo trčanje, međutim ne smijemo zanemariti da mi imamo neke svoje kvalitete po kojima smo jako poznati, a to je bila obrana 3-2 koja se nažalost više toliko ni igra, nemaš gdje ni naučiti, nemaš gdje toliko prilike ni igrati. Imaju oni, moramo od njih uzeti ono što je kvalitetno. Međutim, moramo zadržati ono svoju bazu, svoju prepoznatljivost, jer je hrvatski stil rukometa je prepoznat kao lucidan, kao pun vica, pun igre i ne robujemo šablonama. Međutim, moramo i isto tako pratiti nekakve svjetske trendove, brzog centra. Puno se priča toga, ne možeš ako nisi kompletnu ekipu, ne možeš uzeti veliku medalju. Danas su pokazali da bez desnog vanjskog ljevaka, klasičnog desnog vanjskog, možeš postati svjetski prvak. Ali kad se vratimo u prošlosti, Jérôme Fernandez za Francuze igrao pa su bili svjetski prvaci s Dešnjakom, Rusu imali Pogorelova, znači bilo je reprezentacija koju mogu. Može se sve ukoliko se sustavno i kvalitetno radi. Ja bih volio da naša baza mladih igrača bude kao i Francuskom, da mi te izbacujemo igrače kao na traci. Međutim, nažalost nije. I kažem, samo se nadam da će puno više se moći i uložiti u sport, uložiti u mlade, u razvoj, jer što je veća baza, to je na kraju ta kvaliteta slađa i ljepša i bolja. Kad imaš bazu od 100 ljudi, onda ona jedan možda izleti, a kad imaš bazu od njih milion, onda će ti sigurno se pojaviti njih 10 koji su svjetske kvalitete.
Evo, u razgovoru prije smo spomenuli i ovaj sustav gdje nakon 18. godine naši igrači u Hrvatskoj zapravo ulaze odmah u seniorske ekipe i oni zapravo do te, od 18. do 21. nemaju svoju juniorsku ligu u kojoj bi mogli nešto pokazati, nešto odigrati. Vidiš li tu barem dio problema? Ne, baš suprotno. To baš vidim jednu kvalitetu jer ti igrači 18 godina dobijaju priliku igrati pravi rukome, dobijaju priliku razvijati i to nas se vraća, ono, igraju. Žao mi je da igrači ne iskorištavaju to što imaju priliku igrati prve lige, što ne igraju te juniorske, kadetske lige, nego oni već sa 17-18 godina igraju pravi muški rukomet, igraju kvalitetan rukomet i onda iz tog nekog sustava gdje se počnu razvijati, gdje počnu zapravo dobijati sve ono što ti treba da postaneš dobar rukometaš, odu u neku ekipu vani jer se pokažu kao dobri su 18, onda 19, onda negdje gdje ne igra do 21. A bolje da si od te 19. do 21. igrao kvalitetnu, možda i slabiju ligu kod nas nego što je neka druga, međutim igro si, imao si prilike igrati, imao si prilike griješiti, imao si prilike vidjeti gdje si. Ukoliko si dobar, sigurno će završiti u nekom klubu koji igra Europa, sa Zagrebom igrati Ligu prvaka ili s Nexom, Kupe EHF-a. I tu je još jedna stvar na kojoj bi se trebalo praviti, tako bi svijest tih igrača morala biti da nije prva prilika možda najbolji, da nije svaka prilika, nego da gledaju kako će se osobno razviti, kako će biti kvalitetniji prvo oni i samim tim će ovoga donijeti kvalitetu i klubu i sportu i rukometu. Evo, ti si reprezentativac bio, znaš kako je to, kako je igrati pred velikim masama i koliki je to pritisak. Možeš li povući nekakvu paralelu između svoje generacije i ove sad? Koliko je zapravo teško iz nekog, ajmo ga tako nazvati, trenutačnog ponora se opet izdignuti? Pa ne bih rekao da je ponor, mi smo ponoru bili prije 20 godina, ali ono najbolje, pustimo, zaboravimo mi što je bilo, to je past tense, to je svršeno vrijeme. Ja bih volio da prestanemo više pričati o nekom Baliću, Medićiću, Lackoviću koji će biti zlatnim slovom upisan u hrvatski sport i hrvatski rukomet, da se počne pričati o nekim dečkima koji su osvajali to drugo, međutim, realno mi smo zadnju zlatnu medalju osvojili 2004. Znači, prošlo već 15 godina, a mi još uvijek pričamo kako smo najbolji. Mi jesmo dobri, mi jesmo u vrhu, ali očigledno negdje griješimo kad ne uspijamo to monetizirati na način da to postane zlato. Osvajamo mi srebra i bronce i svega tu ima, međutim, nikako da ulovimo, da napravimo to još jedan korak, da ulovimo to zlato. I ne bih rekao da je ponor, i to je jedan mali klik i u glavama igrača koji se ovdje dogodio, znači oni su ekipa, igli su odlično obrane, stvar volje ekipe, još posložiti par stvari. E sad, kojih je to? Ja sam u rukometu ovako samo stručni komentator i vrlo subjektivan na način da bih volio da bude dobro, da bih htio da bude dobro i svim silama stvarno da želim dečkima puno sreće, da uzmu tu zlatnu medalju, da napravi još jedan korak i da se vratimo tamo gdje smo bili. Nismo daleko od toga, ali smo svake godine sve dalje i dalje. Evo, na početku razgovora si rekao jednu bitnu stvar, a to je da smo klapa. Dakle, bez obzira na te nekakve male problemčiće, klapa smo. Koliko je to u stvari bitno za nekakve velike rezultate? Najbitnije, ekipu ne možeš kupiti. Ekipa se stvara, atmosferu ne možeš umjetno napraviti, atmosfera se mora dogoditi. Da li je to neki klik, da li je to nekakav događaj? Ja, evo sad da me pitaš šta se dogodio taj klik između nas, te 2003. na Portugal, da li je to taj poraz od Argentine, da li je to što smo gubili od Saudijske Arabije na poluvremenu, dva razlike, jednostavno se dogodio neki klik gdje ono postaneš, gdje smo bili, mi jesmo bili klap, međutim dogodio se taj klik u igrački gdje smo mi stvarno postali ono mašina. Bez atmosfere dobroj ekipi ne postoji dobrog rezultata. I Skandinavci su i Šveđani kad su harali s Rusima prije 20 godina, oni gotovo pripremu nisu imali, oni su radili isključivo na atmosferi, na druženju, da oni budu kao jedan tim. Nakon dugo vremena vidim da je, imam osjećaj zapravo, ne vidim, da je ovo što se dogodilo sada u Njemačkoj, danas u svjetskom prvenstvu, da su dečki klapa. I to je osnovno što polazim što svega, znači da nema nikakvih negativizama, da su svi zadovoljni, svi sretni, da onaj koji je prvi zna da je prvi, da onaj koji je 15. zna da je 15. ali da je najbolji 15. i to je vrlo bitno. A ne smijemo izostaviti ni navijače. Mi smo, evo, nažalost, ovakav mentalitet da kad sve ide dobro, onda smo svi euforični. Čim je jedna loša utakmica, odmah ništa ne valja. Evo, ovim putem i ti možeš apelirati na našu javnost i na naše navijače i reći koliko je zapravo teško hodati u vašim, u njihovim cipelama i da treba ipak biti veća podrška. Ma treba, mi moramo da imamo izvrsnu podršku navijača. Cijela hrvatska sportska javnost stoji iza rukometa, nogometa, vidjeli smo sve što se događa i koliko su navijači bitni. Samo ti navijači isto moraju znati da niko nije namjerno promašio, da niko tamo, svaki je htio najbolje. Međutim, i drugi rade, i drugi treniraju i nije ih zakuditi. Mi stvarno, ja sam prvi krenut ću sebe, ja sam ono euforičan, poje svake pobjede i svaki poraz me ono baca dole. Ali jednostavno takvi smo, da nismo takvi možda ne bi imali ni takve rezultate. Mi stvarno se ono kad smo u nečemu dajemo se sve srca, pa tako i navijači, ali ono nije lako ni igrači navijačima. I ta kohezija jedna između,
između tribina i terena kad ju osjetiš, što stvarno gura naprijed, daje ti jednu dodatnu energiju i samo neko ostanu tako uz ne samo uz rukometaš, nego uz hrvatski sportaš. Evo i za kraj, nekakva očekivanja za ove pripreme za olimpijske igre i same olimpijske igre, možemo li? Možemo, još za godinu i pol čekati olimpijskih igara, imamo te kvalifikacije u sljedećem godinu u 4. mjesecu, imamo evropsko prvenstvo u prvom mjestu na kojem možemo biti, ako postanemo evropski prvaci već na olimpijskim igrama. Ali treba će evo do ovu godinu dobro raditi, analizirati, imamo još kvalifikacijsku utakmicu sa Srbijom, pa uzvratno s Belgijom i Švicarskom. Biće prostora za napredak, bit će prostora za razviti igrače, za pratiti ih i neki igrači samo budu pametni, nek ne rade krive korake, nek se trude što više igrati. To je broj jedan, a financije ovo sve drugo će doći, vjerujte. Hvala ti puno na gostovanju i nadam se da se vidimo uskoro. Hvala vam. Dragi gledatelji, nadam se da ste uživali u našem društvu i da se gledamo i sljedećeg tjedna u isto vrijeme i na istom mjestu. Lijep pozdrav od ekipe Trend Televizije.